Pa Zoran Milanović nije moj, nije moj izbor, to je sasvim jasno. U nekim stvarima se slažem sa Zoranom Milanovićem, u nekim stvarima se ne slažem. Neka ga ocjenjuju oni koji su ga poduprli u njegovoj predsjedničkoj kampanji. Dakle, ne znam, SDP, Možemo i ostali. On je predsjednik hrvatskih građana u ovom trenutku, dakle to je ono što ja poštujem instituciju predsjednika, pohvalit ću ono s čim se slažem, s onim s čim se ne slažem to ću pokuditi, ali ocjene mu neću davati, dakle ocjene mu daju hrvatski građani.